imanju obitelji Lukač, na kojem žive isključivo zaštićene autohtone domaće životinje, predstavljena je slikovnica sportske avanture Plavog konjića. Ugroženi međimurski konj tako je postao glavna zvijezda priče koja djecu vraća u prirodu i potiče na bavljenje sportom. Životinjska idila na obiteljskom imanju pokraj Varaždina pažljivo se stvara već godinama. Nadahnuta ovom atrakcijom i njenim stanovnicima nastala je i priča o avanturama Plavog konjića. Glavna je ideja bila kad smo došli na farmu, ovaj svijet prirode, blaga lijepe naše, kad smo vidjeli rođenje jednog malog konjića, pala je ideja da bi mogli mi tu priču oformiti i smisliti i dati joj nekakav poučni kontekst, a ne samo sadržaj koji bude simpatičan. Pa smo napisali priču koja se zove Sportske avanture Plavog konjića. Tu obitava jedan krasni međimurski konj sa jednom lijepom plavom grivom, a kako mi sve što je žuto kažemo da je plavo, i tako je nastao Plavi konjić koji vas kroz cijelu priču poziva na aktivnost, na boravak u prirodi, na interakciju sa drugim životinjama. Nježne ilustracije i slikovnice su prenesene i u stvarni prostor. Izložene po cijelom imanju pričaju bajkovitu priču o konjiću koji otkriva sportove kojima bi se mogao baviti. Kaj se tebi najviše sviđa u slikovnici? Ilustracije konjića. A priča, kako je priča? O čem se zapravo govori? O konjiću. Kaj radi konjić? Ispitava druge životinje što rade i svašta. Najviše mi se sviđa konjić. Tako što je pitao što radiš, Roda, ona je rekla vježbam jugu. Ja se tu volim družiti sa mojom najboljom prijateljicom Hanom koja tu živim i volim dok se šećemo i hranimo ostale životinje. Međimurski konj samo je jedna od ugroženih hrvatskih autohtonih pasmina domaćih životinja. Ovdje ih je 60-ak. Uspjeli smo skupiti baš sve hrvatske autohtone pasmine tih domaćih životinja i zapravo je izdavanje ove slikovnice, nazovimo to kruna tog nekog uspjeha, jer ima na imanju nekoliko jako ugroženih pasmina tih životinja koje su nažalost već pred izumiranjem. Ova simpatična i poučna slikovnica predstavljena je prigodno na Dan planeta Zemlje i uoči sutrašnjeg Svjetskog dana knjige.